Zvonko Pandžić, istraživač renesanse, već 10 godina traži i nalazi ostavštinu Marka Marulića. U knjižnici Franjevačkog samostana u Dubrovniku otkrio je, kako on kaže, srce naše renesansne pisane riječi, dio Marulićeve ostavštine. Mi smo znali da imamo puno vrijednih stvari, pogotovo inkunabula, jer ih imamo 216 do duše. One su izgorile u onom velikom požaru nakon potresa, ali su skupljene i kupljene iz drugih samostana i, kako vidimo sada, došle čak iz Splita i od Marula. Tu su inkunabule koje je komentirao sam Marulić, njegov prvotisak knjige Institucije iz 1506. Prvotisak Judite, a kao šlag na kraju Pandžić je pronašao rukopise o životu Svetog Dujma, Svetog Staša i prijenosu njihovih moći iz Solina u splitsku prvostolnicu, za koje tvrdi također su Marulićeva djela. Budući da ovaj tekst sadržajno, ne samo sadržajno, nego i jezično, odgovara onom duktusu ne samo splitskom, nego po mnogim riječima i načinu prevođenja samom Marka Marulića. Dakle, njegovu riječniku, njegovu izričaju, njegovoj terminologiji. Rukopisi koje je pronašao prijepisi su iz 1560. a svjedoče da su se ti tekstovi o životu svetaca čitali puku o blagdanu Svetog Dujma. No otkriće treba prije svega kritički obraditi i utvrditi je li uistinu riječ o Marulićevim djelima. Misceláneus, kodeks Misceláneus.